I evo nas u još jednom dnevnom pregledu Kriptoversa. Kripto tržište je bilo u defenzivi cijeli tjedan dok su investitori procjenjivali efekte rastućih odljeva ETF-ova, utjecaj carina i geopolitičkih kretanja te makroekonomske pritiske. Kriptovalute mahom su bile u crvenom, a Bitcoin je u jednom trenu danas pao ispod $112.000 na najnižu razinu od 10.7. A onda je govor održao Jerome Powell i eto promjene. A mi vam danas između ostaloga donosimo. Predsjednik Feda Jerome Powell nagovijestio smanjenje kamatnih stopa u 9. mjesecu i katapultirao kripto tržište. Hoće li bull run završiti već u 10. mjesecu ove godine, kako to sugeriraju povijesni obrasci? Donosimo cjenovne prognoze analitičara za Bitcoin na vrhuncu ciklusa. Ethereum nadmašuje BTC, a BNB ovaj tjedan ponovno postigao novi all-time high. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptoverse.hr. Zanimljiva je stvar taj sentiment kriptoulagača koji najčešće veze sa racijom nema, ali unatoč tome lančanom reakcijom iliti strahom s jedne, odnosno FOMO-om s druge strane, snažno utječe na cijenu prema dolje ili gore. Praktički do jučer vladala je euforija, no trenutni je tržišni sentiment na najnižim razinama od geopolitičkih previranja u 6. mjesecu, odnosno od kada su američki zračni napadi na Iran poslali udarne valove na globalna tržišta i izazvali kaskadu paničnih prodaja. Bitcoin cijeli tjedan bilježi silazan trend koji je rezultirao padom s najviših oko 119 na ispod $112.000. U trenu snimanja ovog videa vodeći se kripto ipak dijelom oporavio i ruke mijenja iznad 116k. No ovakvu izvedbu BTC-a nikako ne treba promatrati defetistički, odnosno shvatiti tragično, a pogotovo ne kao nešto što bi poništavalo dugoročni bikovski trend kripto tržišta. I to iz nekoliko razloga. Kao prvo, kako to navode iz analitičke platforme Sentiment, ovaj bi strah koji trenutno vlada zapravo mogao biti signal za kupnju. Maloprodajni trgovci su prešli s ekstremnog optimizma na iznenadno ostvarivanje profita, što je zapravo ponavljajući obrazac. Naime, kada gomila postane pohlepna, cijene se često korigiraju naniže, ali kada strah dominira, cijene obično dosegnu donju granicu i potom odskoče. Dakle, prema analitičarima Sentimenta, ovo bi za strpljive investitore mogla biti prilika za kupnju na popustu. Naravno, ove ocjene Sentimenta nikako ne treba shvaćati kao fakat i nije nemoguće da Bitcoin zaroni još i znatno niže. I opet, to ne bi trebalo biti ništa previše zabrinjavajuće, jer korekcije tržišta tijekom bull runa nisu ništa novo i zapravo su zdrav dio šireg ciklusa tijekom kojih se isperu slabe ruke, dakle lovci na kratkoročnu dobit, potom poluge i eventualne manipulacije. A to je vidljivo i ako se pogledaju prethodni ciklusi. 2017. BTC se korigirao za 36% u 9. mjesecu, prije nego što je 3 mjeseca kasnije dosegao novi vrhunac. Sličan scenarij odigrao se i u rujnu 2021. kada se Bitcoin povukao 23%, prije nego što je kasnije te godine dosegao rekordnu razinu tog ciklusa. Vidjet ćemo kako će se odigrati ovaj ciklus, no ako bi Bitcoin zaronio 30% od svojeg trenutnog all-time higha, postavljenog na oko $124.000, značilo bi to pad ispod 90k. Ali to koliko god možda novim investitorima izgledalo crno, da ponovim još jednom, ne bi bilo ništa neuobičajeno. Ukazuje na to i kriptokvantov analitičar CQ Ben, koji podsjeća da je u posljednja dva bikovska tržišta Bitcoin pokazao značajnu slabost oko 480 dana nakon prepolovljenja. Ako se taj obrazac održi, trenutno povlačenje moglo bi trajati još 2 do 4 tjedna, a povijest sugerira oporavak i ubrzanje do novih vrhunaca oko 510 dana, dakle oko kraja 9. ili početka 10. mjeseca.
I pseudonimni kriptoanalitičar Rekt Capital na tom tragu smatra da će tržište vjerojatno dosegnuti vrhunac u 10. mjesecu, odnosno 550 dana nakon halvinga BTC-a, halvinga koji se odigrao u 4. mjesecu. Slično razmišljaju i iz analitičke kuće Glassnode, navodeći da je Bitcoin u posljednje 3 godine imao nevjerojatne rezultate rastući za čak 700% na rekordnih 124K s najniže vrijednosti ciklusa od $15.500 dosegnute u 11. mjesecu 2022. U usporedbi s prošlim ciklusima, ovaj učinak sugerira da je cijena BTC-a otprilike 2 do 3 mjeseca udaljena od vrha ciklusa, kažu analitičari Glassnode-a. Zapravo, ovakve su prognoze u suštini puno više zabrinjavajuće od bilo kakve potencijalne korekcije, jer one podrazumijevaju da je do cjenovnog vrhunca ciklusa ostao svega koji mjesec. No takav se scenarij vjerojatno neće odigrati, jer ipak je ovaj ciklus jedna sasvim druga priča u kojoj BTC gura ogroman kapital institucija i korporacija. Upravo bi taj kapital, taj ulazak u mainstream, mogao značiti da su 4-godišnji ciklusi, kakve poznajemo, ako ne prošlost, a onda garancija da će ipak biti nekih modifikacija. Primjerice, upravo u trajanju ciklusa, koji bi se prema mnogima mogao produžiti duboko u 2026. godinu. A prema onim optimističnijima, pred nama bi mogao biti i svojevrsni superciklus. Jedan od tih koji smatraju da su obrasci i pravilnosti ciklusa narušeni i da će trajati duže je brokerski div Bernstein, odnosno njegovi analitičari. Oni tako kažu da će cijena Bitcoina vjerojatnije dosegnuti vrhunac tek za 6 mjeseci do godinu dana, a s obzirom da Bijela kuća gura kriptovalute, ili preciznije pro-kripto legislativu i regulativu, a pod onom krilaticom da se SAD učini kripto prijestolnicom svijeta. Dakle, prema Bernsteinu, bull run će kulminirati u 2026. godini s ciljanom cijenom BTC-a između $150 i $200.000. Analitičari Bernsteina također predviđaju da će se i ovaj puta odigrati takozvana sezona altcoina, koju bi potencijalno mogli predvoditi Ethereum i Solana. Što se nekih drugih prognoza tiče, bivši direktor komunikacija Bijele kuće, Anthony Scaramucci, osnivač investicijske tvrtke Skybridge Capital, cilja na između $180 i $200.000, naglašavajući da se ovdje radi o opreznoj, konzervativnoj cjenovnoj procjeni. Kao primarni pokretač istaknuo je dinamiku ponude i potražnje. Ranije ovog tjedna institucionalni investicijski div Van Eck dao je usporedivu prognozu da će Bitcoin do kraja godine dosegnuti $180.000. Iz Bitveza kažu da bi alokacije u američke mirovinske planove mogle dovesti BTC do $200.000 do kraja godine, što bi potencijalno moglo premašiti utjecaj odobrenja spot ETF-ova. Prvi priljevi mogli bi stići već na jesen, dodaju iz te tvrtke, koja je ujedno izdavatelj i jednog od BTC ETF-ova. Izvršni direktor Coinbase-a Brian Armstrong predviđa pak da će za 5 godina vodeća kriptovaluta dosegnuti $1 milijun. Njegov optimizam proizlazi iz poboljšanja regulatornog okruženja, BTC strateških rezervi SAD-a, rastućeg interesa za ETF-ove i drugih tržišnih čimbenika. No dok se ti novi rekordi čekaju, ponovno su se pojavili strahovi od moguće ekonomske kontrakcije u SAD-u, a Fed u tom kontekstu pleše između čekića i nakovnja. Spustiti kamate i riskirati bujanje inflacije ili zadržati stope pa destimulirati gospodarstvo koje pokazuje znakove usporavanja, vruće je pitanje na koje će predsjednik federalnih rezervi Jerome Powell morati dati odgovor u 9. mjesecu. Naime, Powell i ekipa su u ozbiljnoj dilemi jer je s jedne strane indeks proizvođačkih cijena u SAD-u ili PPI pokazao da inflacija raste i da bi mogla nastaviti rasti. PPI za 7. mjesec skočio je na čak 3,3% na godišnjoj razini. Bitno je napomenuti da rast PPI-a često anticipira, odnosno prethodi porastu potrošačkih cijena, te da mnogi analitičari smatraju da će učinak trgovinskih ratova, odnosno carina, tek doći na naplatu, ali uz to i potrajati.
S druge strane, čini se da tržište rada u SAD-u slabi jer je broj zaposlenih izvan poljoprivrednog sektora u 7. mjesecu porastao za 73.000, što je znatno ispod očekivanja od 147.000. Dakle, Fed je na mukama. Ako je suditi prema zapisniku sa posljednjeg sastanka Odbora za otvoreno tržište federalnih rezervi iliti FOMC-a, koji odlučuje o kamatnim stopama, objavljenog ovaj tjedan, američke su monetarne vlasti bile sklone pauziranju rezanja stopa. Naime, zapisnici sa sastanka FOMC-a istaknuli su kako su federalne rezerve smatrale da je rizik inflacije veći od rizika slabljenja tržišta rada. Sukladno tome, sukladno objavi tog izvješća, vjerojatnost smanjenja kamata u 9. mjesecu prema FedWatch CME grupe pala je s više od 90% prije nekoliko dana na trenutnih 60%. A to jest još jedan od bitnijih razloga loše izvedbe kripto tržišta proteklog tjedna. No onda se danas pojavio Jerome Powell i ipak nagovijestio da bi dugo očekivano snižavanje kamatnih stopa moglo biti na vidiku u 9. mjesecu kako se mijenja ravnoteža rizika u američkom gospodarstvu i to koristeći svoj govor na simpoziju o ekonomskoj politici u Jackson Hole. U bliskoj budućnosti rizici za inflaciju su usmjereni prema gore, a rizici za zaposlenost prema dolje. To je izazovna situacija, rekao je Powell, napominjući da bi ova neobična kombinacija mogla potaknuti središnju banku na prilagodbu kamatnih stopa kako bi se podržao gospodarski rast. Kripto tržište je odmah reagiralo na ovaj iznenađujuće pozitivan govor, a cijene digitalne imovine instantno su snažno skočile, anuliravši velikom većinom tjedne gubitke. A kao sponzora današnje emisije predstavljamo vam Bitcoin Hyper. Taj projekt, koji je još uvijek u ranoj fazi pretprodaje svog tokena, predstavlja se kao BTC Layer 2 rješenje koje otključava brz, jeftin i moćan Bitcoin. No prije svega treba reći da ovo nije financijski savjet niti nagovor na kupnju, već jednostavno reklama. Dakle, iako je Bitcoin kralj kriptovaluta, njegove su boljke poznate. Provedba transakcija može trajati dugo, a naknade mogu biti skupe, pogotovo kada je mreža opterećena. Dodatno, Bitcoin nije dizajniran za implementaciju pametnih ugovora, pa onda ni decentraliziranih aplikacija na svoj blockchain. Bitcoin Hyper trebao bi biti odgovor na sve ove minuse. S Hyperom možete slati i primati BTC gotovo trenutno i uz vrlo niske naknade. Također, omogućuje korisnicima sudjelovanje u decentraliziranim financijama, izradu aplikacija koje se pokreću izravno na mreži, te naravno staking. Staking trenutno donosi nešto manje od 100% godišnjeg prinosa. Hyper koristi Solaninu tehnologiju, a cijeli je proces opisan ovdje. Ukratko, korisnik položi BTC na adresu koju prati Hyperov most. Nakon što je transakcija potvrđena, jednaka količina Bitcoina stvara se na Hyperovoj Layer 2 mreži. I tada ovaj de facto wrapped ili ti zamotani BTC možete koristiti za sve DeFi operacije. Naravno i obrnuti postupak, dakle vraćanje Bitcoina na izvorni blockchain, glatko je i sigurno, poručuje iz tima koji stoji iza projekta. Izvorni token Hyper mreže, nazvan također Hyper, igra ključnu ulogu unutar ekosustava. Koristi se za plaćanje transakcija, staking i za upravljanje mrežom. Tokenomija je okrenuta razvoju, rastu i zajednici, a 10% tokena je izdvojeno kao likvidnost za listanje na decentraliziranim, ali i centraliziranim mjenjačnicama. Pa ako vam se projekt čini zanimljivim, ako mislite da bi mogao imati potencijal, Hyper tokene možete kupiti putem linka u opisu ovog videa i to koristeći Ether, BNB, te Tether i USDC na oba ova lanca. Zanimljivo je kako se u samo 7 dana promijenio sentiment i prema altovima, barem ako je vjerovati onoj metrici pretraživanja na Google. Naime, prošli tjedan pojam alternativna sezona zabilježio vrhunac pretraživanja sa 100 bodova, da bi sada skliznuo na svega 45. Znači li to da je rast altcoina bio kratkotrajan? Naravno, ne nužno. Vjerojatnije je ovo samo usputna pauza. Zapravo, ako se pogledaju tjedni rezultati vodećih altova, ne izgleda to tako crno. Ethereum je u minusu svega 0,3% sa cijenom iznad $4.600.
Ether je time svega 5% udaljen od svog all-time high-a, smještenog blizu $4.900, i sasvim je sigurno da će taj rekord biti uskoro obore. Jer primjetno je da se veliki investitori kontinuirano prebacuju s Bitcoina na Ethereum. Dapače, kitovi šortaju BTC, a drže duge pozicije Ethera, kladeći se na rast vodećeg alta. Analitičari JP Morgana istaknuli su 4 čimbenika koji stoje iza nedavnih odličnih rezultata Ethereuma. Prvo, tržište očekuje da će Američka komisija za vrijednosne papire i burzu, ili ti SEC, odobriti staking za spot Ethereum ETF-ove, što bi upraviteljima imovinom omogućilo generiranje prinosa od stakinga za investitore bez potrebe da oni drže minimalno 32 Ethera. Kao drugo, ističu korporativnu potražnju, odnosno bujanje Ethereum trezorskih kompanija. Treće, SEC je ponudio pojašnjenja koja sugeriraju da se likvidni tokeni za staking ne mogu tretirati kao vrijednosni papiri. Analitičari kažu da je to ublažilo institucionalne zabrinutosti, iako te izjave još nisu kodificirane u zakon. I četvrto, nedavno odobrenje SEC-a za otkup u naturi za spot Bitcoin i Ethereum ETF-ove omogućit će institucijama da izravno otkupe dionice ETF-ova u kriptovalutama umjesto da ih konvertiraju u gotovinu. To donosi veću učinkovitost, smanjenje troškova i veću likvidnost tržišta ovim ETF-ovima, te ublažava potrebu za likvidacijama tijekom velikih povlačenja od strane investitora, kažu analitičari JP Morgana. Sve u svemu, Ethereum je na dobrom putu da povede alt sezonu. XRP je na $3.02 s jednim minusom od 2,1%, dok je Binanceov BNB ponovno postavio novi all-time high, skočivši u srijedu na $881. Trenutno ruke mijenja po $872 sa sedmodnevnim plusom od 4,5%. Sol je na $191 s padom od 1%. Doge se trguje po 22 centa, praktički bez pomaka od prošlog tjedna, baš kao i TRX, koji održava razinu podrške na oko 35 centi. I bilo bi to sve za danas. S autovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav i ugodan vikend!